Nedostatak liječnika, godišnji odmor i zamjene, sestre i liječnici na rubu izdržljivosti. Trenutno skrbim o 4000 pacijenata. Radi se jedna smjena, tako da dnevni prosjek između 100 i 200, eto. Što ste rekli, koliko ste primili neki dan? 206. Da, dobro ste čuli. Čekaonica prepuna, nervoza na vrhuncu. Čekamo sad vremena već. Ne znam doći s posla ovdje, pa isto vratim se. Toliko se guža ovdje, ne znam. Čekate toliko da ne znate hoćete umrijeti ovdje ili ćete otići doma. Hrpa zdravstvenih iskaznica samo raste, a telefon u ordinaciji neprestano zvoni. To je tak svaki dan. Dakle, odzvonja me telefona, injekcija, inhalacija. Baš dobro da ste došli ovakve i ovakve izgledale. Tako je svaki dan. Ne koristi to ni njima ni pacijentima, stoga iz KOHOM-a zahtijevaju promjene. Najviše 35 pacijenata dnevno kojima umjesto dosadašnjih 3 do 5 žele posvetiti barem 20 minuta. Sve češće smo u opasnosti da napravimo stručnu pogrešku. Zbog toga smo jednostavno prisiljeni od 1.9. uvesti i liste čekanja u naše ordinacije. Onaj tko ima akutnu bol, nekako akutno stanje, bit će primljen odmah. Svi drugi će kakve te gobe koje nisu alarmantne. Bit će primljen sljedeći dan ili taj tjedan. I dok se zauzima za administrativno rasterećenje liječnika, ministar ne podupire ni liste čekanja, ni program 20 minuta za jednog pacijenta. Nije dobro to ograničavati na 20 minuta ukoliko je potrebno puno više da biste vi pacijenta pregledali. Mi moramo naći jedan sklad. Ja znam da već postoje do sada i načini kad se rade raspored rada, ali stvaranjem listi čekanja u obiteljskoj medicini nema potrebe. S ministrom se slažu i u udruzi pacijenata. Trenutno nije situacija za takvu odluku, zato što fali liječnika i onda se ne može takva služba organizirati. Ono što je problem, što je s onim pacijentima koji dođu, a ne mogu biti obrađeni? Onda imamo samo dvije solucije, ili će otići na hitnu pomoć ili neće biti obrađeni. Ta druga solucija naravno da ne smije se dopustiti. Baš kao ni da se liječnik nakon odrađene smjene osjeća izmoždeno, iscijeđeno i mislim da takav doktor ne može dalje od 40 pacijenata, 45, ne može dalje više normalno funkcionirati. Liječnika je premalo, pacijenata previše.